Pokreni nešto svoje je odličan program jer započinje sa digitalnom platformom na kojoj se rade sve osnove i pomoću te digitalne platforme zapravo preispitujemo svoje poslovanje. Nakon što smo odradili sve te osnove na digitalnoj platformi, slijedi 1-na-1 mentorstvo koje nam je bilo od isto tako izuzetne važnosti jer smo točno skrojeno po našoj mjeri radili sa mentorima i rješavali određene problematike u tom poslovanju, a isto tako bilo nam je vrlo bitna vidljivost jer smo se predstavili tržištu, ciljano smo se predstavili i prema našim kupcima, znači prema ljekarnima, pedijatrima, farmaceutima, ali i prema majkama koje su u konačnici naši najvrijedniji krajnji korisnici zajedno sa svojim djecom.